Pozdrav, evo nas još jednom, ljubitelji prirode i planinari. Evo ga, tu smo se parkirali, vidite snijeg. Pozdrav. Danas ćemo obaviti jednu ovako laganu šetnju. Ovdje u mojom standardnom rutom, evo ovdje gore, koju sam obišao već valjda milijun puta. Evo, idemo lagano krenuti. Snijeg je i zašto sam baš danas odabrao, jako je lijep sunčan dan nakon dugo vremena, pa rekao da malo se prošećemo. Jednom ste već imali prilike vidjeti ovu rutu, to je do planinarskog doma Pokorec, to je naš od HPD Milengrad, mojeg planinarskog društva, znači naš planinarski dom, znači idemo gore do njega i onda još malo dalje do jedne. Do jednog brega, do jedne livade gdje bi trebao biti sad jako, jako lijep pogled zbog ovog sunca. Tako da idemo to i onda možda odemo još iznad jedne stijene gdje se vidi Podrute i Bugarska i onda se vratimo natrag. Velim, očekujem baš to lijepo zbog sunca, tako da trebalo bi biti predivan pogled, pa idemo se malo prošetati. Evo ga, penjemo se prema planinarskom domu Pokorec. Idemo, penjemo se ovako po glavnom putu. Vidite kako to izgleda. Snijeg je lijepo, sunce i tako. To preporučam i vama. Vidim, dosta je sad bilo nesreća, gorska služba je puno morala spašavati ljude i tako, izvlačiti automobile. Zato evo, predlažem. Nemojte ići neke teške staze po stijenama, duge staze gdje je neutabani snijeg, znači niko nije ni prošao. Nego idite tipičnom, evo ovako ko što ja sad idem. Tipičnom nekom stazom kud svi idu. Lijepo lagano se prošećete, dođete do nekog vidikovca i tako. Znači nema potrebe sad tokom zime ići na neke ekstreme i tako. To ćete proljeće, ljeto i tako. Evo vidite ko što ja idem. Najlakša staza. Ovdje do našeg planinarskog doma i tako. Evo, pa nastavljamo dalje, penjemo se. Evo nas i kod planinarskog doma. Malo ću vam pokazati, nećemo ništa detaljno. Već smo vidjeli u raznim videima. Ali evo, malo da vidite kako izgleda kad je snijeg i sunce. Tu gori ide staza prema vrhu Ham. Ham Pokorec, to je poznato. Ima jedan video gdje smo i bili na tom vrhu Ham. Evo, igralište za djecu. Klupe, nogometno igralište. Ima sve. Uliče koja hiža. Evo, HPD Milengrad. To vam je to. Tu možete pročitati cjenik, radno vrijeme, sve piše. Evo, prosto. Znači to je Lučekova hiža. HPD Milengrad Pokorec. A mi sad idemo dalje prema mojem omiljenom mjestu. Prije je bila livada, a sad su iznad te livade raskrčili šumu, hrvatske šume. Ne znam, eksploatacija šume ili šta. Uglavnom cijeli breg sve su raskrčili. I sad je iznad te livade još malo bolji pogled, zato jer nema šume. Tako da sad mi je omiljena lokacija.
to brdo iznad livade. Tako da, evo, idemo tamo. Idemo do tog brda gdje ćemo vidjeti Medvednicu i Ivanščicu. I pola Zagorja. Sve od Zaboka prema Novomarofu, taj dio. Evo već ovdje vidimo Ivanščicu. Da vam malo pokažem. Vidite gore vrh. Toranj, snijeg. I gore lijepo. Jedino što svi idu, vidim puno ovih. Svi stavljaju slike u vijestima. Čak i s autima idu gore. Tako da vjerojatno su staze ledene i skliske. I je snijeg ugaženi. To je vrh Ivanščice. Idemo dalje gore do naselja i onda do tog brda. Idemo još jedan pogled na Ivanščicu i sve smo bliže naselju Pokojice. Vidite kako je osunčana Ivanščica. Tu od Pokojica gore do vrha, to moramo jednom obići. To je poprilično duga ruta. Skroz do gore. To će biti možda prije početak proljeća ili kraj zime. Evo ovo desno je Ham Pokojec. Vrh. Evo i put se lijepo vidi tako. Kraj zime, početak proljeća, to bi trebali obići. Malo za vježbu. Da odemo gore. Ako slučajno neku stvari krivo velim, neko naselje ili neki vrh ili nešto, samo me dolje u komentarima ispravite, stavite lijepo vrijeme i stavite to je taj i taj vrh i to je to. Tako da svi znaju prave nazive i to. Jer baš sam si malo razmišljao. Teško je sve ispravno i točno reći za vrijeme dok 95% energije i kisika trošim dolje na noge, a 5% gore na glavu. Tako da naravno da tu i tam nešto pogriješimo. Ali nema veze, vi samo uživajte u vizualnom dijelu, u slikama, u raznim atrakcijama i tako. Ruševine dvoraca, stijene, jezera, panorame, more, otoke. Znači svašta možemo vidjeti, vi lijepo u pogledu uživajte. Ako je koja riječ kriva, nemojte zamjeriti. Napišite, ispravite me, ja se neću ljutiti. Pa da, svi znamo, još ću vam se zahvaliti. Hvala na savjetima i informacijama. Evo ga, idemo dalje, tu gore sad naselje još malo. I onda počinje ono brdo. Idemo. Naselje Pokojec. Tu smo. I tu sad počne ovaj lijepi dio. Ne znam zašto svi idu. Zašto svi idu samo tamo do doma planinarskog. Kad je ovdje zapravo najljepši dio. Evo kućica u snijegu. Tamo gore ravno ispred počne ovo brdo. To je sve bilo u šumi, a sad je vidite sve raskrčeno. I sad je na tom brdu najljepši pogled, a prije je bio tamo sa livade. Evo, tu su jedno 4-5 kućica kod naselja Pokojec. A ovdje počne raščišćeno brdo.
sunce sve jače. Dolazimo na južni obrnak, pa zato. Tamo smo krenuli sa sjeverne strane. Evo ti sad tamo gdje je stup od struje. Tamo ide put prema gore, lijevo. Tamo ćemo onda gore. I onda dozgo se nadam predivnom pogledu. Ćemo valjda sve vidjeti. Evo, to je jastrep izgleda na stupu od struje. Vidite, sad će odletiti kad nas vidi. Ne boji se ništa. On traži hranu na snijegu. Evo ga. Ide. Jeste, doći. E, a tu sad mi idemo gore. Opa, pa tu niko nije ni išao. Išao s ovim tamo lijevim valjda put. Jedno divlje životinje. Ajde te trago. A tu gore, najbolji dio. I ovdje malo ovako desno i onda se vidimo tu gore, pa idemo, penjemo se. Tu smo na lokaciji s koje je najbolji pogled. Opet vidimo Ivanščicu. Počela već šuma rasti. Evo, dolje su sela. To su dio Budinšćine. Zajezda, Grtovec. I tamo već se ide prema Belcu. Juranjština, onaj hrbat je vjerojatno Juranjština. Od tamo imamo isto jedan prekrasan video. Dolje još ima dosta magle. Mogao bi i malo bolji biti pogled. Iako nije loš za zimu. Tamo vidimo vrh Medvednice, Sljeme, Toranj. Ravno u sredini. Skijalište se ne vidi, malo je maglo. A dolje ispod tornja vam je skijalište na ovu našu, to je sjeverna strana. Medvednice. Evo ovdje su, tamo ravno dolje, odmah iza šume dolje, je Budinšćina. To je moje mjesto, tamo sam ja. Lijevo je Kraljevec, gore na ovoj ravnini, tamo je vinarija Bolfan, poznata vinarija, imaju neka od najboljih vina u Hrvatskoj. Pogotovo mislim da crni Pinot, po njemu su jako poznati. I tamo bi već bio pogled prema Kalniku i prema Koprivničko-Križevačkoj županiji. A to je to brdo, da vidite kompletnu panoramu. Evo. I opet Ivanščica. Evo kako se lijepo vidi. To kad je čist zrak, onda djeluje kao da je tu na dlanu ispred nas. Zapravo je, ne znam, 5 sati hoda odavde do vrha.
sad po snijegu vjerojatno i više. Vidite gdje ja stojim, ovdje je panj na vrhu. Malo je u snijegu, pa pazim da ne padnem. I onda gledamo. Evo, tu točno gdje je ova šuma, gdje je ovaj vrh, odmah dolje, iza, tamo je jako je strmo. I dolje odmah ispod se nalazi selo Gotalovec. Tamo sam zapravo ja, kad sam se rodio, moji roditelji su još tamo živjeli kod djeda i bake. I kuća od djeda i bake je posljednja, znači kad je selo, posljednja, najbliže gore već kad se počne na brdo penjati. Znači zadnja kuća prije brda, ovog koje vodi prema Pokojicu. I tamo sam jako mali volio još trčati gore uz brdo. Prek se ide po majčinom tragu, se ide ovdje do Pokojice, tako se zove staza. Čak vam je stjenovita je staza i jako, jako je strma. Pa možda je jedan od najstrmijih dijelova. Pa i u Hrvatskoj. Sad kad smo obišli ovo Velebit i to u rangu je ovih najstrmijih dijelova. I zove se majčin trak jer je na stijeni su tragovi. I onda su to ljudi proglasili da je tu prošla majka Božja i onda da su tragovi, majčini tragovi u stijeni. Tu vidite zašto volim planinariti. Jer još ko klinac sam trčao po brdima i planinama. Evo, sad idemo dalje, još ovdje gore na vrh brda, ali gore je, vrh je u šumi. Ali ima pogled prema Varaždinu, pa ćemo vidjeti, možda se Varaždin lijepo vidi. I onda ćemo se spustiti preko jednih stijena, iznad Podruta. I doći ćemo ovako ovdje tu dolje. Tu dolje je naselje, tu dolje i tamo ćemo se opet vratiti prema planinarskom domu. Evo ovdje tamo sad moramo ići. Pa idemo dalje prema gore, prema vrhu. I evo nas, prvi smo. Vidite, nema tragova ljudi. Mi radimo prvi trag. Opet ovo neko bio s desne strane. Čini se da jeste. To je valjda za vikend jedna osoba bila. Ali je došla s desne strane. Mi smo prvi ovdje od Pokojica. O, vidi se lijepo Varaždin. Evo, to vam je vrh. Rotski gobec, tak nekak se zove. Evo Čevo. Ovdje gore desno. Ovdje tam je veliki lubenjak. Tu ću možda probati isto još ove zime. Dolje od Topličice. Iznad Mađareva. Evo. Onda ovdje gore do pokraj velikog lubenjaka. Skroz ovdje po nekud ide staza po ovim vrhovima i ovdje do Čeva. I natrag. To ću probati. S Čeva, vidite kako se ovdje vidi Varaždin. Bez problema ovo u sredini predivno. A s Čeva se vidi još bolje. To ljudi ne znaju, ali evo, tu su vam pravi pogledi, a ne dolje kod planinarskog doma. Morate još malo produžiti ovdje, do vrha. Tamo je već valjda Turčin, vidim isto da ima puno kuća. A
Ovdje dolje je Bugarska, dolje je desno. To je selo, naselje pokraj Podruta. Tamo ćemo još bolje vidjeti kad dođemo iznad one stijene. Do koje još idemo, samo malo da uživate u Varaždinu. Lijepo i čevo se lijepo vidi ko na dlanu. Ko da je neko crtao snijeg i ove brižuljke osunčane. Jako, jako lijepo smo pogodili. Evo, tu vam je taj značivar. Malo sam, vidite, još par koraka se spustio preko vrha. I prije su ovdje bila stabla i nismo mogli vidjeti Varaždin. Ali su to sad nedugo raščistili ta stabla. Evo, neko je već stol napravio, toga isto nije bilo kad sam ja zadnji put bio ovdje. Evo, mi smo stigli ovdje tu. A neko je već bio ovdje iznad stijene. Evo, tako vam izgleda taj tu vrh. Rudski gubec. Taj kao rudarski gubec. Gubec bi bilo njuška. Nešto tako. Rudarska njuška. To je po zagorski. Znači, tu morate doći, a ne dolje samo do planinarskog doma. Tu lijepo dođete. Tamo kad se penjete imate predivan pogled prema Medvednici i cijelo Zagorje, a ovdje kad dođete na vrh onda vidite Varaždin i nizine oko Varaždina i ovdje tu ove istočne obronke Ivanščice. Veliki Lubenjakić, evo. I sad idemo ovdje dolje do stijene. Onda ću vam pokazati Bugarsku i Podrute. I onda se vraćamo dolje preko livade. Ispod onog brda. Evo, idemo ovdje. Pa idemo dalje. Sad se nalazimo iznad one penjačke stijene, iznad Bugarske. Tu dolje je valjda 150 metara provalija, možda i više. Ne znam koliko se vidi kroz granje. Tu kamenje, to je oštro, tu je par metara dolje. Ne daj Bože da se poskliznem. Padam 200 metara dolje. To je selo dolje. S tim da doći ćemo dolje do ljepšeg pogleda, ali ovo je baš iznad one same stijene. To je najopasniji dio. Dolje stabla, jedva vidimo kako su malo. Evo, to mi je ovako tu malo sa glavne staze kad se skrene. Tu kad se malo skrene staza, onda tu je ta provalija. I ogromna stijena za penjenje. A ovdje, evo, ovdje smo na sigurnom. Tu je glavna staza. Evo ga. E, tu sad dalje idemo. Dolje glavnom stazom. Još jednom pogled. Vidite gdje je ono drvo. Na samom rubu. Baš ja se ne usudim dalje.
kako su stijene. Još je snijeg isklisko i let. To je rup provali. I drva na samom rubu. Drva se ništa ne boji. A ovdje vidimo još jednom one vrhove. I čevo, sad kad gledam, čak mi se čini da je čevo ovako malo desno, iza ovog vrha. A ovaj tu vrh, to je vrh koji sam ja nazvao Kraljica Mira. Znači od tog vrha imamo pogled na Varaždin, to je vrh Kraljica Mira. I recimo, dobro vam je dolje od crkve u Podrutama. Idete, hodočastite, skroz gore do vrha Kraljica Mira i natrag. Znači crkva je Kraljica Mira i vrh je Kraljica Mira. A tu negdje na nekom od ovih brda je srušen onaj helikopter mirotvoraca UN-a za vrijeme Domovinskog rata. Zato i jeste sve, zato se sve i zove Kraljica Mira. Jer tu se ljudi mole za mir. Znači to vam je super, super vam je staza tu dolje od crkve. Evo, točno iza ovog brežuljka, skroz gore do vrha Kraljica Mira. Ako crkve imate veliko parkiralište, tamo možete doći automobilom. To ću ja isto probati jednom obić. Jednom ću vam staviti video od Kraljice do Kraljice Mira. Evo ovdje dolje onaj zub, idemo stalno, stalno se zaustavim, nikak da dođemo do tog zuba. Do tog zuba, tamo je hrvatska zastava. Evo, to je sad ovdje dolje. Idemo sad do njega. Kod zuba smo. Napokon smo se spustili. Znači to vam je strši, upala je zasta, to vam strši dolje van sa stijene, točno malo nešto niže dolje se vidi iz podnožja kad dolazimo. Evo ga, moram paziti, čak su napravili i kupicu ljudi, tu ne bi bilo dobro pasti. I tu nije čak ni provalio. Taj zub vam stoji u zraku. Znači mi smo u zraku iznad stijene. Pogotovo tamo gdje je drvo, ona špica. Dolje je selo. Bugarska. Tamo u daljini vidimo kamenolom u Ljubešćici, desno se Kalnik malo vidi, malo je u magli, ali desno od kamenoloma je Kalnik. Čak i suha kopica, ajde da lijepo sjednem. Ja, tamo je znači vrh Kraljica Mira. Vidite, ovdje ide cesta pod Belu. A točno ovdje je iza odašiljača, dolje, odmah iza, se nalazi crkva Kraljica Mira. Evo ga. Tamo vidimo Grebengrad i ovo iznad njega je veliki lubenjak. Vidite Grebengrad na stijeni. Čak se vidi malo i cesta po kojoj se hoda do gore. Nadam se da vam je zanimljivo i lijepo. Većina vas sigurno tu nikad nije bila.
niti nije vidio ovaj krajolik. A dolje je tvornica u podruta. Tamo je željeznička postaja. Tu možete i s vlakom doći. Hrvatski grb. Eto vam je tu. Tu je obično zastava, sad je pala. Neće ju staviti ljudi uskoro. Tu je ta špica zuba. Idemo malo igrati. Idemo do te špice. Tu smo sad u zraku. Vidite stijene. Vrh. Točno to sad gdje tu stojimo, to strši iznad stijene. To je u zraku. Tu baš nije lijepo biti. Eto, to vam je ovdje iznad penjački stijen. Evo ga. I sad se ovdje vraćamo dalje prema livadi ispod onog brežuljka. Pa idemo, vraćamo se. Ovdje iznutra, tu smo evo stigli. I sad smo na ovoj meni bivšoj omiljenoj livadi. Tu imamo pogled i sve. Ko radi kolibu ovdje od drva. E, tu mi je bila omiljena livada. Sad je loša u odnosu na brdo ovdje gori. Tu, ne vidi se, ali odmah tu se ide. Na ono brdo s kojeg smo na početku gledali, gore Ivanšticu i dolje Zagorje. Evo, to je ta livada. Sad se čak pogoršalo vidljivost. Sad se ni medvednica ne vidi. Tamo ravno je medvednica. Sad je neka magla stihla. Barem ovu livadu u suncu možete vidjeti. Ko to radi kolibu? Toga prije tu nije bilo. Sve od drva. Jako zanimljivo. Dolje je Budinšćina, tamo moram doći. Ovdje je živi jedna stara baka. Ne znam koliko već ima, skoro 90 godina. I sama živi ovdje na bregu.
Čak ima, čak struja dolazi do ovdje i vodu ima, tako da, mislim, čak da i telefon ima. Gori vaščica. Ali je sama ovdje u divljini. Evo, i sad se vraćamo. Sad se vraćamo, nadam se da vam je bilo lijepo, da ste uživali u snježno-bijelim pogledima. Evo, to je ono brdo s početka. Tu gore smo bili. I gore iznad toga je vrh s kojeg smo Varaždin vidjeli. A desno su one stijene penjačke. To je prije sve bila šuma, to su prošle godine srušili. Ne znam. Nešto kao normalno održavanje ili regularno. Redovito održavanje šuma. Tako nešto. Evo. Idemo, vraćamo se prema planinarskom domu i natrag. I vraćamo se prema selu. Evo ovdje pokovac. Lijepo. Suncem okupani. Na jugu. I sljedeće iza toga je planinarski dom i dolje se spustimo i to je to. Znači tu kad idete obavezno iznad planinarskog doma idete dalje ovdje do naselja i onda u naselju još idete dalje i onda ovdje gore na brdo ili dolje na livadu. To vam je najljepši dio. A tamo kod doma nema pogleda, nema ništa. A nije daleko, tamo za časte. Od planinarskog doma do ovdje za časte. A do planinarskog doma skoro svi dođu automobilom. Tako da ovdje se malo još prošećete i onda možete uživati u pokojcu. Evo mačak. Vidite, on se sunča. Kak tu preživljava s lisicama. Taj mora biti sposoban preživjeti u divljini. Ovaj prijelaj tu uvijek puše, zato jer se sjeverni i južni dio se spajaju. Tu prolazi zrak. Ima jedan video i ovdje smo išli ovom gore stazom prema Zajezdi. Evo, tu gore prijevoj. Tamo vidimo Ivanščicu i dolje planinarski dom. Idemo dalje. I evo nas, stigli smo. Evo, to je bila mala ovako zimska šetnja. Ništa preteško, znači malo smo se prošetali, sunce, nadam se da ste uživali u pogledima, dosta je lijepo bilo. Sve uglavnom po velikom putu, nismo išli ništa osim malo ono gore do vrha sa strane. Tako da, nadam se da vam se sviđa, ako vam se sviđa podijelite s prijateljima planinarima. Lajkajte, pretplatite se i vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!